Ali ja nisam firer, ja vam nemam čim ništa. Danas. Komo politikus prije svega. Središnja informativna emisija. Prvi na mjestu događaja. Uvijek u centru zbivanja. Soundset danas. Jednu stvar znam manje više što sam znao prije dvije godine, znam i danas. Gospodine, laži. Kolakušić traži ocjenu ustavnosti zakona o financijskom poslovanju, a Dalekovod podnosi ustavnu tužbu. HNS-ovci traže uvođenje gospodarskog pojasa na Jadranu. Industrijska proizvodnja nastavlja padati kao i broj zaposlenih. Dobar vam dan, moje ime je Matija Trupinović, a vi slušate Soundset danas. Glavni financijer u Hrvata Slavko Linić već je izrazio svoje mišljenje o ocjenjivanju ustavnosti zakona o financijskom poslovanju, ali i sucu koji ga je zatražio. Unatoč kritici koju mu je uputio ministar, sudar Kolakušić Ustavnom je sudu dostavio svoj zahtjev. Kada je čuo da sudac Zagrebačkog trgovačkog suda Mislav Kolakušić namjerava tražiti ocjenu ustavnosti zakona o financijskom poslovanju i predstečajnoj nagodbi, ministar financija Linić izjavio je: donosi rješenje, a opet nije rekao što je to protuustavno. Temeljni razlog za ocjenu ustavnosti tog zakona je činjenica da je u njemu navedeno da dužnik sam ispituje tražbine, dakle da vjerovnici nemaju nikakvu zaštitu u sudskom postupku, te ukoliko im vjerovnik ospori tražbinu ne mogu voditi ni jedan postupak kojim će utvrđivati da imaju valjanu tražbinu. Traži se ocjena ustavnosti na 11 članaka zakona, poručuje Kolakušić, no jasno je da Linić njegov potez vidi kao napad na vladu. Dajemo prije svega ocjenu da ovo rješenje suca je ogromna pravna nesigurnost koja ugrožava sve subjekte u Republici Hrvatskoj, optužuje Sabor i izvršnu vlast da se bave kriminalom, šalje i poruku investitorima u kakvu državu dolazi, nanosi direktne štete presudama. Unatoč svemu s jednim se moramo svi složiti. Mi moramo nešto razumjeti. Nijedan sudac nije sveta krava. Međutim, isto se može reći i za ministre kao i za saborske zastupnike. Dodajmo ovome kako se na Kolakušićevo rješenje u međuvremenu žalio Dalekovod, koji je protiv njegova rješenja odlučio podnijeti ustavnu tužbu. Soundset danas. Europska unija u posljednje vrijeme priznaje sve više grešaka u koracima prema svojim članicama. Prvo je to bila politika štednje, a odnedavno i gospodarski pojas na moru. HNS po pitanju ovog potonjeg u Saboru, a zatim i Uniji, namjerava pokrenuti raspravu koja bi popravila kvalitetu upravljanja našim prirodnim resursima. Od mora do mora, kraj vrskog mosta. Europska unija nedavno je priznala kako zajednička ribarska politika nije dala željene rezultate. Što više, mora su devastirane i ekološki ugrožene. HNS toga namjerava predložiti ono što je u konačnici zaključila i sama Europska komisija, uvođenje gospodarskog pojasa na Jadranu. HNS želi inicirati da sjednemo sa zemljama Europske unije za zajednički stol i upravo na temelju ove studije pokrenemo inicijativu da Hrvatska proglasi zaštićeni gospodarski pojas na svom moru. Ne iz razloga što bi mi od toga u ovom trenutku mogli imati neke veće financijske koristi, nego iz razloga da sjednemo sa svojim susjedima prije svega, a i sa svim članicama Europske unije, na način da dogovorimo kako ćemo odgovorno gospodariti svojim morima. Izjavila je HNS-ova saborska zastupnica Nada Turina Đurić. Njezin stranački kolega Petar Baranović nadovezao se rekavši kako je ovaj potez i više nego potreban, jer u suprotnom budućim generacijama nećemo ostaviti priliku da žive od ribarstva. Smatra da reakcije susjeda, posebno Talijana, ne bi trebale biti loše. Svi smo postali svjesni, nova generacija ribara na Jadranu i hrvatskih i italijanskih, svjesna je činjenica da ukoliko se nešto ne poduzme, Jadran će definitivno postati mrtvo more. A to ne treba ni talijanskim, ni hrvatskim, ni drugim ribarima, ma koliko u njihovom kontekstu, recimo Slovenije i Crne Gore, ribarstvo bilo beznačaj. Mi jednostavno moramo početi provoditi odgovorni ribolov u kojem će se provoditi kvalitetne mjere upravljanja biološkim bogatstvima, uspostaviti zajednički čak u određenim situacijama i mjere lovostaja potrebne da bi se obnavljao riblji fond. Podsjeća i kako se trenutno na jednom ogromnom prostoru odvija ribolov bez ikakvog nadzora. Koliko ribarite, a ne postoje zakoni koji reguliraju vrijeme ribolova, intenzitet ribolova, pravo ribolova, ko i pod kojim uvjetima može biti sudionikom gospodarskog ribolova, ako nisu zakonski propisane konstrukcije
alata sa potrebnom selektivnošću da se ne bi izlovljavale nedorasle jedinke, nedorasla riba, onda je potpuno izvjesno da na ovaj način, ukoliko budu i hrvatska i italijanska ribarska flota izlovljavale ribu bez ikakvih regula, kraj je vrlo jasan. Pitanje je samo vremena. Iako bi naglasak u cijeloj priči trebao biti na održavanju pomorskog bogatstva, u HNS-u očekuju i financijske rezultate ovog poteza koji bi bili vidljivi kroz 5 do 6 godina. Soundset danas. U padu autobusa u 30-metarsku provaliju na jugu Italije poginulo je najmanje 38 osoba, među kojima je i vozač. Nesreća se dogodila tijekom noći na autocesti Napulj Bari. 10 osoba je hospitalizirano, te se nalaze u kritičnom stanju. Uzroci nesreće još nisu poznati. Policija nagađa da je uzrok mogla biti prometna signalizacija koja je upozoravala na usporen promet, dok neki svjedoci navode puknuće gume, pri čemu je vozač izgubio nadzor nad vozilom. Strojovođa vlaka koji je izletio iz tračnica u Španjolskoj, Francisco José Garzón Amo, ispitan je pred sucem, pri čemu je priznao svoju nemarnost, prenose španjolski mediji. U trenutku nesreće ušao je u zavoj brzinom od 190 km na sat, u području gdje je dopuštena brzina od 80 km na sat. Broj poginulih popeo se na 79, a danas se održava masovni sprovod. Strojovođa je optužen za ubojstvo iz nehaja, pušten je da se brani sa slobode, oduzeta mu je putovnica, a jednom tjedno se mora javljati na sud. Papa Franjo jučer je održao misu na Copacabani u Rio de Janeiro pred 3 milijuna vjernika povodom Svjetskog dana mladih. Pozvao je mlade da bez straha šire svoju vjeru, da se zalažu za uništenje egoizma i mržnje. To je bilo prvo papino međunarodno putovanje otkada je na čelu Katoličke crkve. U Brazilu je boravio od 22. srpnja, a najavio je svoj povratak za 4 godine. Za krađu dijamanata vrijednih 40 milijuna dolara koja se dogodila jučer u Kanu tijekom izložbe dragog kamenja, sumnja se na skupinu Pink Panther. Krađa je naime uslijedila nakon bijega iz zatvora više članova navedene bande. Skupina je 1999. osumnjičena za krađu luksuznog nakita i satova u vrijednosti od 330 milijuna eura. Soundset danas. U zagrebačkom studentskom centru prošlog je tjedna počelo rušenje skate skulpture kod francuskog paviljona. Iako su ostali zatečeni tim činom, skateri koji skulpturu održavaju nisu dozvolili da se bezrazložno rušenje nastavi. Bagere su zaustavili vlastitim tijelima. Danas očekivali njihov povratak, no postupak je stavljen na čekanje. Zagrebački skejteri, njih 50-ak, jutro su nastavili obranu skate skulpture u SC-u. No bageri su i danas zaobišli, što nažalost ne znači da će tako i ostati. Sutra naime se susreću s gradonačelnikom Bandićem, koji je inicijativu skejtera već načelno podržao. Gradonačelnik Bandić nam je mnogo puta rekao da ćemo dobiti skatepark i gledajte, idemo sutra s time da je crno na bijelo, znači ili ćemo dobiti skatepark ili ostajemo tu dok se to ne riješi, jel nećemo više padati na puke riječi. Rekao nam je Kristijan Smok iz skate kluba Špaolin, te istaknuo kako je Zagreb ionako siromašan po pitanju skate parkova i sličnih sadržaja urbane kulture. Ovo je bitna stvar za našu zemlju, jer tu je bilo mnogo i stranih ljudi i svjetskih faca, tako da mi bismo stvarno htjeli da znači to ostaje kao skulptura tu i dalje, jer sami SC je prostor za mlade ljude, ne? Ali isto tako i Zagreb žudi za nečim novim i nečim većim i nečim pravim. Ne? No, nadajmo se da će Zagreb za početak barem zadržati i očuvati ono što već ima. Soundset danas. Nakon što je tijekom 2012. godine zabilježila pad, proizvodnost rada u industriji u prvih 5 mjeseci ove godine stoji u analizi RBA. Rast je ostvaren u kategorijama intermedijarni proizvodi, energija i netrajni proizvodi za široku potrošnju, dok je u ostalim kategorijama zabilježen pad. Pri tome je najveći pad zabilježen u proizvodnji kapitalnih proizvoda. Ukupan broj zaposlenih u pravnim osobama u industriji u prvih 5 mjeseci 2013. pao je za 4,5% u odnosu na isto razdoblje 2012. Najveći pad nezaposlenosti u relativnom izrazu u industriji bilježi kategorija rudarstvo i vađenje, pa je u odnosu na početak 2009. godine u ovoj kategoriji zaposlenost smanjena za više od 3000 osoba, odnosno za 37%. Ekipa GSS-a koja već četvrti dan traga za nestalim Čehom na Biokovu je pronašla tijelo. Identitet još nije utvrđen, no čini se kako je riječ o nestalom muškarcu. Vinko Prizmić iz GSS-a. Tako se pretpostavlja da je zapravo osoba za kojom se tragalo. Identitet ne možemo potvrditi, čeka se očevid, nakon očevida vjerojatno će uslijediti težak transport u dolinu. Radi se o
mjesto ispod jedne litice vrlo nepristupačno. Po svemu sudeći, nesretni Čeh je, kažu u HGSS-u, skrenuo s puta i zalutao, te vjerojatno pao. 2000 radnika Brodosplita dobilo je na uvid novi ugovor o radu, dok će njih više od 1000 uz dogovorene otpremnine zauvijek otići iz škvera. Sindikat metalaca upozorava kako sindikalisti nisu bili upoznati s popisima radnika koji ostaju, a koji odlaze. Zaposlenici imaju 8 dana vremena da potpišu nove ugovore, a sindikalisti savjetuju da prije potpisivanja dobro pročitaju ugovorne uvjete. Sunset danas. Vrijeme. Sutra, to jest već noćas, možemo očekivati osvježenje od vrućine. Bit će promjenjivo oblačno s mjestimičnom kišom, pljuskovima i grmljavinom. U Slavoniji i unutrašnjosti Dalmacije moguće je jače grmljavinsko nevrijeme, dok će sredinom dana i poslije podne biti sunčano uz malo i umjerenu naoblaku. Jutarnja temperatura kretat će se od 15 do 21, na Jadranu 21 do 26. Najviša dnevna 26 do 31 na kopnu, a između 30 i 35 stupnjeva na Jadranu. Sunset danas. Sunset danas realizirao Luka Bauman, novinarila Petra Zahran. Emisiju redio Bruno Perić. Snimku poslušajte na podcastu našeg weba www.sunset.hr. Slušali ste Sunset danas. Sunset danas.